Pokrenuli smo Pazin. Otvorili smo nova radna mjesta u pazinskim poslovnim zonama. U kriznim vremenima pomažemo poduzetnicima i poljoprivrednicima. Uredili smo grad i učinili ga dostupnim svima. Brinuli smo za sve Pazinjane, od najmlađih do najstarijih. Vojarna je centar društvenog života grada. U Pazinu je ugodno živjeti i raditi. Sad gremo napred.